Čelnici SDP-a, SBB-a, SNSD-a, SDS-a i dva HDZ-a trebali bi na zajedničkom sastanku 17. studenog potvrditi novu parlamentarnu većinu. Taj sastanak i realizacija ranijih sporazuma dvije stranke bili su u fokusu sastanka izaslanstava HDZ-a i SDP-a, predvođenih Draganom Čovićem i Zlatkom Lagumđijom. BHT1 saznaje kako će ranije smijenjeni zamjenik predsjedatelja zastupničkog doma državnog parlamenta Denis Bećirović vjerojatno ponovno biti imenovan na tu funkciju. Ipak blokade su moguće. SDP-ov kandidat za zamjenika predsjedavajućeg zastupničkog doma državnog parlamenta mogao bi biti opet Denis Bećirović, koji je na posljednjoj sjednici smijenjen. Ukoliko on ne pristane na povratak u kolegiji doma, SDP računa na Mirzu Kušljugića. Jasno je nedvosmisleno sa svim dosadašnjim konzistentnim ponašanjem SDP-a da je to Denis Bećirović.